provodi izvide, u sklopu toga i određene dokazne radnje, dakle ja vam ništa tu konkretnije, ni kad govorimo o imenima, niti mogu, niti smijem govoriti, u svakom slučaju kad policija skupi određene informacije, ona će ih proslijediti USKOK-u, a zajedno će obavijestiti javnost kad procjene da je trenutak za to. Što se tiče policijskog službenika koji se spominje, on tijekom današnjih dana će biti ili je već udaljen iz službe, to je standardna procedura, prije svega da ne bi utjecao na daljnji tijek postupka. I dakle, jedna od aktivnosti hrvatske policije koja je pokazuje, ja bih kazao, i snagu unutarnjeg sustava, odnosno unutarnjeg praćenja svih eventualnih negativnosti. Naravno da nije nikome ni drago kad se ovakve stvari događaju, međutim, ukoliko se one događaju, ukoliko njih one postoje, onda je u svakom slučaju pozitivno da se otkrivaju. Pozitivno je da naš sustav kontrole, praćenja, dakle svih kontrolnih mehanizama funkcionira na način da sustav bude zaštićen od kompromitacije. Ukoliko se ona dogodi, da se reagira blagovremeno, učinkovito, a dalje će pokazati sve ono što slijedi, naravno, u sklopu nadležnosti USKOK-a i policijskog USKOK-a. S obzirom na